Věc kafy. Naravno. Hrvatski restoran. Molim, kako dobro vi? Gdje babane? Jel u penziji? Pozdrav se. I ja sam, recite, onaj poštar što je nosio ovdje poštu i on je u penziji. Ilija se zove. Živjeli. Ovdje vidiš, idemo sve. Jes. Jesam. Ozbiljno, joj, moja učenica. Ja sam djevca. Djevca. Moj komšija je bio Miljan Bož. A ja pod, ja. Jesam. Jesam.